Dobro mi došli, nalazite se na Buy Me a Coffee, ko sa crta kripto teme i sad ću vas provesti u par trenutaka kroz ovu platformu čisto da vidite šta se tu događa. Prvo i osnovno, ova platforma služi ako neko želi podržati razvoj ove priče, ovog kanala, da može ostaviti kavicu i tako podržati rad naš ovdje i to je onaj osnovni dio, čisto da znate, ako neko želi poslati kavicu, ovdje odabere koliko kavica želi poslati, ovdje može staviti svoj social ovaj tag, Twitter ili nešto, može staviti neku poruku i poslati nam kavicu za trud. Hvala lijepo svima. Drugi dio zbog kojih su mnogi ovdje, to je onaj membership dio, onaj zatvoreni dio kanala, onaj gdje se nalaze svi ovi postovi, objave, kripto istrage, šta kupujem, šta prodajem, neka moja dublja razmišljanja i sve ostavljeno na jednome mjestu, sve to zapisano za sve one koji žele u ovoj pisanoj formi ovakve stvari kopati, za sve one kojima možda nije dovoljno onaj jumbo dio na YouTube-u, koji žele više informacija, koji žele dublju jednu priču, koji žele na jedan drugačiji način sve to vidjeti, ovo je za njih i taj dio za njih izgleda ovako kad je otvoreno, mogu pristupiti, tu su svi ti članci, pa ima stranica 2, pa stranica 3 i tako dalje. Svi ovi tekstovi su zaključani i njih mogu gledati, čitati samo članovi na Buy Me a Coffee. E sad ovako, kako to izgleda otprilike, čisto da znate, ja sam ovaj ovdje članak jedan ostavio otključan, pa možete baciti oko čisto jedan dublji pristup kako ja to istražujem, kako ja to njuškam. Ovo je bila tema, recimo, jedan savjetnik koji je došao u jedan projekt. Ovdje sam znači danas kopao 6 sati, evo 100 ljudi je vidjelo. Danas recimo ovaj članak 6 sati sam istraživao i pisao ono što se u njemu nalazi, cijela ona jedna kobasica vezano za jedan projekt. Ovaj tu projekt 2,5 sata. Znači sve ono što dublje istraživam objavljujem ovdje samo za te ljude. Da bi pristupili ovdje dovoljno vam imati neki Twitter nalog ili nešto, odete na rubriku membership i evo ga, 9 eura mjesečno, sve vam je unutra. Ovdje svi članovi imaju jednu cijelu moju jednu knjigu besplatno, mogu čitati, znači knjigu Kripto istraga, ona je ovdje objavljena u 3 dijela za sve te ljude, tako da oni mogu pristupiti knjizi, svim mojim blogovima, mojim postovima, sve ono što ja obrađujem u ovom kripto svijetu, 52 ekskluzivna posta već sada. Tako da, eto da znate taj dio, a ova osnovna prva stranica, ona izgleda ovako, kad dođete na nju, moći ćete postati member, možete postati kavicu ili malo dolje scrollate, tu će vam biti svi ovi tekstovi. Tako da, htio sam, evo, ovaj dio, kad ste već ovdje na platformi, da vam je lakši, da znate otprilike što vas čeka, gdje što kliknuti i da vam zaželim dobrodošlicu ovdje i da vam se od srca zahvalim. Eto ga, uživajte u sadržaju i vidimo se u novim pobjedama.